Adris Grupa gradi povjerenje između menadžmenta i kontrolinga na 3 načina. Prvi je stručnost, drugi je neovisnost i treći je dostupnost. Stručnost znači da kontroling dobro zanatski obavlja svoj posao. Neovisnost znači da kontroling smanjuje pristranost u donošenju odluka i u konačnici dostupnost. To nekada nije posao samo od 8 do 4 ili 4,5, već je to posao koji zahtjeva da se završi kako bi menadžment donio odluke u realnom vremenu. Adris Grupa je tvrtka za ulaganje i upravljanje naglašene društvene odgovornosti. Adris danas upravlja sa 4 svoja posla: turizam, osiguranje, zdrava hrana i zelena energija. Temeljne kompetencije Adrisa kao krovne tvrtke su alokacija kapitala i talenata. Controlling tu pomaže na 3 načina. Prvi je izbor dobrih poslova i projekata, drugi je postavljanje kratkoročnih i dugoročnih ciljeva i treći je mjerenje uspješnosti dostizanja tih ciljeva. Controlling prije svega dobro razumije nekoliko stvari. To je djelatnost u kojem se tvrtke natječu, trendove i poslovne modele. Svaku odluku donosi na način da pogleda poslovni problem u nekoliko dimenzija: strateški, operativni, financijski, regulatorni i u konačnici reputacijski. I sve to uz stručnost, neovisnost i dostupnost koju sam već spomenuo.